Danas ću vam pokazati kako se ulogirati na TwinSpace. Gore upišite link TwinSpace-a new-twinspace.etwinning.net. Pritisnite Enter. Pritisnite Login. Napišite svoj username i password, korisničko ime i lozinku. Pritisnite Login. Pritisnite ovdje za odabir projekta. Sada ste na TwinSpace-u. Za uređivanje vašeg TwinSpace profila pritisnite My Account. Sada pritisnite Edit Profile. Ovdje možete napisati vaš opis, jezik, vaše ime i promijeniti sliku profila. Nakon toga, kad ste popunili, pritisnite Submit. Vaš zid je uspješno ažuriran.